Cijeni gledatelji, dobar vam večer. Znanost je u vječnoj borbi s virusima, virusi su vješti u preživljavanju. Pred ove blagdane oprez je pojačan zbog širenja omikron varijante koronavirusa. U večerašnjoj emisiji, između ostalog, razgovaramo i o booster dozama, o imunitetu, o tome zašto nismo svi dobri domaćini za SARS-CoV-2. U Hrvatskoj je stiglo 48.000 doza cijepiva protiv COVID-19 za djecu od 5 do 11 godina starosti. Odgovori u večerašnjoj emisiji mogu roditeljima pomoći da odluče. S nama su večeras u Izvan okvira Goran Tešović, infektolog i pedijatar s Klinike za infektivne bolesti dr. Flan Mihaljević. Dobar vam večer. Dobar večer. S nama je Kristijan Vlahovićak, molekularni biolog s biološkog odsjeka PMF-a. Dobar večer. Dobar večer. Pa da startamo s omikronom, evo vidimo da zabrinutost raste, možda ne toliko u Hrvatskoj, ali vidimo da su zemlje već zaoštrile mjere pred Božić. Prvi smrtni slučaj u Britaniji je zabilježen. Što možemo očekivati u nastavku pandemije? Hoće li ovo biti sad dominantna varijanta, gospodine Tešević? Sigurno. Sasvim sigurno će biti dominantna i to vrlo uskoro. Ako pogledate kakvi su podaci o varijantama u Južnoafričkoj Republici, onda ćete vidjeti da je Delta praktički preko noći nestala i da je kompletno zamijenjena omikronom, a to se dogodilo prvenstveno zato što je zaraznost ove varijante bitno veća nego svih ostalih koje smo do sada upoznali. Dakle, Delta je bila zaraznija od Bete, a omikron značajno više od Delte, pri čemu morate imati na umu da se on tako snažno širi u Južnoafričkoj Republici, doduše u najnaseljenijoj pokrajini gdje na maloj površini živi preko 15 milijuna ljudi, pa to sasvim sigurno doprinosi ovakvom širenju, ali trebate imati na umu da tamo počinje ljeto. I da će omikron, odnosno da je omikron došao u Europu u najnezgodnijem trenutku. Dakle, došao je u ovim zimskim mjesecima kada smo mi zatvoreni, kada smo više upućeni jedni na druge unutar zatvornih prostora. Prema tome, dobro, vrlo brzo će se to dogoditi. Širi se, dakle, virulentnije, ali mi sad trenutačno još ne znamo ponašanje tog virusa. Može li on biti potencijalno i opasniji? Ok, sad je zabilježena prvi smrtni slučaj, ali ne znamo još puno o kliničkoj slici bolesnika. Pa da, apsolutno. Znači, treba još proći neko vrijeme da se vidi kad virus zahvati dovoljan broj populacije u Europi, ona koja je nama, dakle, najbliskija, najsličnija vrsta populacije, kako se taj virus ponaša u kliničkim uvjetima, koliko je on smrtonosniji, odnosno koliko on uzrokuje teže simptome. U ovom trenutku, kažem, još uvijek je to prerano uopće špekulirati i zaključivati o takvom. Kako je moguće da se tako brzo mijenja? Mijenjaju li se njegove bitne, dakle, karakteristike koje bi mogle ugroziti i imunitet cijepljenjem? Pa to je ljepota zapravo evolucije. Na djelu mi stvarno promatramo u realnom vremenu. Da, to je ta jedna igra zapravo nasumičnih mutacija, nasumičnih promjena u genomu virusa, u genetičkom materijalu virusa, uzrokovana jednostavno brojem jedinki virusa koje se proizvode. I te nasumične mutacije dolaze na neku vrstu probira, da se vidi i da se ispolje one koje će biti povoljnije u kontekstu virusa, dakle povoljnije za virus. I onda takve virus sa takvim mutacijama zapravo ima neka određena svojstva koja ga čine ili infektivnijim ili smrtonosnijim ili ne znam, manje infektivnim ili manje smrtonosnim. Dakle, to je nešto što je apsolutno normalno i očekivano. E sad, svaki virus, svaki živi organizam ima taj svoj jedan evolucijski sat koji kuca malo brže, malo sporije. Jako puno to ovisi o tome koliko mi virus upuštamo da se razmnožava i opet igrom velikih brojeva koliko zapravo on može nasumičnih mutacija skupiti. Neki su ocijenili da to nužno ne mora sad biti dodatna opasnost, da velik broj mutacija virus može učiniti nestabilnijim, pa da smo možda ono bliže kraju. To su preoptimistične prognoze, to je wishful thinking.
To dobro zvuči, ali nema nikakvog uporišta u podacima koji nam za sada pristižu. Ja opet ne kanim nikoga strašiti. Dakle, ono što je nedvojbeno, to je da je virus zarazniji. Ono što ovoga časa ne možemo tvrditi, to je da je virulentniji, dakle da je opasniji. To ne možemo. Ali zavaravati se da je ovo kraj virusa, da je virus sam sebi presudio i da će se pretvara u virus obične prehlade, kao što su to neki drugi koronavirusi koji među nama cirkuliraju desetljećima, to definitivno nije tako. E sad, kad gledamo ponašanje virusa, naravno mutira, nastoji preživjeti, procijepljenost je takva kakva jest. Evo, Svjetska zdravstvena organizacija je postavila kao cilj, dakle, da 70% ukupne svjetske populacije bude do kraja 2022. procijepljeno. Međutim, evo sad kad vidimo kakva je stopa primjerice i u Africi i tako, to isto teško predvidjeti da će to biti učinjeno. Jel možemo u ovom trenutku uopće dati nekakve naznake što očekivati iduće godine? Procijepljenost ipak raste, iako jako sporo. Dakle, nekom logikom svi smo očekivali da će iduća epidemiološka godina, pa i ova, biti lakša. Nešto možda je malo lakše nego prije prošlog Božića, dakle, ali i dalje smo u velikoj opasnosti. Pa, jesmo, da. Mislim, tu sad nekakva predviđanja koja bi sezala toliko daleko u budućnosti, je doista gledanje u kristalnu kuglu. To može otići u svakom mogućem poznatom smjeru. Mislim da kolege kliničari su tu jako puno na terenu zapravo stjecali znanja i u realnom vremenu opet, i zbog toga su možda neki aspekti lakši. Kolega će tu sigurno biti kompetentni od mene za iskomentirati. Ali evo, doista je to sad jedna igra mačka i miša između nas i virusa. Možda još samo mali komentar na ono što je kolega Tešović spomenuo. Imamo mi tu sad jedan scenarij u kojem bi se moglo desiti nešto poput toga da virus ode u nekakvu stramputicu, za nas povoljnu stramputicu, da se on puno jače širi, ali sa slabijim simptomima, što bi u konačnici za nas i bilo povoljnije. Ali još uvijek, kažem, je prerano zaključivati da li se to stvarno dešava u ovom trenutku ili ne. Analizirajući, neki su znanstvenici rekli da je moguće mutiranje virusa učestalije kod onih kod kojih je dulja infekcija. Koliko tome ima, mislim, i zašto uopće dolazi do toga? Evo, evolucijski gledano, virusu nije u interesu da ubije domaćina, vjerojatno, dakle, nije ta namjera, jer onda ubije i sam sebe. Pa dobro, to se polazi od pretpostavke da u Južnoafričkoj Republici živi velika populacija HIV inficiranih, da su se oni inficirali. Oni su po definiciji imunokompromitirani, jer jedan ne mali broj njih ne prima antiretrovirusnu terapiju. Dakle, kod njih je perzistencija virusa i na sluznicama i u tjelesnim tekućinama dulja. To im omogućava lakšu izmjenu virusa unutar te populacije i lakši nastanak, ajmo to tako pojednostaviti, mutacija. Ali, mislim, gledajte, da li je to baš tako ili si samo mi to tako zamišljamo jer nam je to tako lakše razumjeti i tumačiti, to je veliko pitanje. Ono što imamo cjepiva i imamo mjere. Što bi se moralo dogoditi kada govorimo o Omikronu da cjepivo ne djeluje? Evo sad, proizvođači, dakle, Pfizer, BioNTech su napravili istraživanja i rekli da 3 doze djeluju protiv Omikrona. Da, dakle, rezultati koje dobijamo zadnjih dana, ajmo to tako reći, ili tjedana, kažu da su 2 doze relativno slabo zaštitne, a da su boosterirani dobro zaštićeni. A također postoje i, dobro, to nije veliki broj ispitanika uvršten u tu studiju, ali i dokazi da oni koji su čak preboljeli prije godinu dana imaju zadovoljavajuću staničnu imunost
koja je djelotvorna i prema omikronu. No kada govorimo o imunosti koja je potaknuta cijepljenjem, onda su oni koji su boosterirani definitivno u prednosti, a što je razlog da će se booster, odnosno preporuka za booster, pomaknuti sa 6 mjeseci nakon druge doze na 3 mjeseca nakon druge doze. Upravo zato da se postigne maksimalna zaštitnost protiv omikrona sa sada dostupnim cjepivima, koja su naravno razvijena na originalni vuhanski soj, a koji se ipak dobrim dijelom razlikuje od omikrona. Je li moguće da se sam virus toliko promijeni da cjepivo bude nedjelotvorno? Mislim, je li moguće u tako kratko vrijeme tako velike izmjene? A, moguće. Ne moraju to biti čak niti velike izmjene. Moraju biti izmjene u ključnom dijelu tog našeg spike proteina šiljka, baš onom dijelu koji je i korišten kao polazište za cjepivo, i onda jednostavno više takav protein šiljak neće uspjeti biti prepoznat od strane naših protutijela ili stanične imunosti. Dakle, moguće jest. Međutim, to sad možemo još uvijek vrlo uspješno kompenzirati brojem doza. Ovo što je objavio, što sam rekla da je objavio BioNTech, to su vjerojatno laboratorijska istraživanja, dakle, vjerojatno nisu radili na uzorku oboljelih od omikrona. Je li to dovoljno pouzdano? Pa, mislim, sama tehnologija koju imaju i Pfizer i Moderna kao dvije vrste ovih modernih mRNA cjepiva omogućava da se takva jedna prilagodba novoj varijanti, novom soju, napravi relativno brzo. Dovoljno, da, najavili su da su moguće i vrlo brzo izmijeniti disketu koja se dostavlja u organizam. I vi imate već cjepivo na novu varijantu. Naravno, klinička ispitivanja još pretpostavljam da nisu u punom tijeku, ali laboratorijska ispitivanja onda mogu pokazati zapravo, i to je to su nekakve preporuke na osnovu kojih se i formuliraju sada i te booster doze i tako dalje, da još uvijek možemo, dakle, dobro kompenzirati ili brojem doza ili sad potpuno novim cjepivom. U ovom trenutku je oportunije koristiti 3 doze umjesto stvarati novu cjepivu. Ali mi imamo, prosite, samo mi imamo na dijelu zapravo veliki biološki eksperiment. I to imamo 2 različita modela i uskoro ćemo imati i rezultate. Jedno je Izrael, jedno je Engleska. Dakle, imate zemlju koja nije koristila niti jedno cjepivo nego Pfizerovo i koja je veliki dio populacije boosterirala. I imate zemlju koja je dobrim dijelom koristila vektorsko cjepivo i puno je više ljudi primilo 2 nego 3 doze. I sad ćemo vidjeti, dakle, naravno da jedan smrtni slučaj od omikrona u Engleskoj ne znači ništa, jel? To je ovaj o kome ste malo čas govorili, ali vi već sada imate u dijelovima Engleske da 40% sekvenciranih sojeva koji su izolirani u posljednjih nekoliko dana su omikron. Prema tome, s druge strane ćemo vidjeti situaciju iz Izraela, jer pouzdano znamo da je omikron prije više od 1 dana ušao u Izrael. Prema tome, vidjet ćemo da li je ovo što je BioNTech pokazao na osnovu svojih eksperimentalnih podataka doista djeluje u populaciji. Kada govorimo o booster dozama, ljudi jesu malo zbunjeni. Naravno da sa svakom novom spoznajom se mijenjaju i preporuke. Evo, za booster dozu bilo je najprije 6 mjeseci razmaka, pa je sad 3, pa je bila preporuka za one koji su imunokompromitirani, pa je sad preporuka za sve. Moram vas pitati, zato što jako puno ljudi, barem ja, evo, znam dosta ljudi koji prije odluke da idu na treće cjepivo provjeravaju kakva su im antitijela. Znači, idu na serološke testove. Je li to potrebno i znači li to išta ako netko ima na tom testu visok udio antitijela, u smislu da je zaštićen, siguran i da se ne mora docjepljivati? Niti je potrebno, niti bilo što znači. Niti je potrebno, niti bilo što znači. A čemu mislim da taj test, to je? Pa čujte, mislim, taj test je nama prvenstveno bitan kao dijagnostički. Dakle, mi ne radimo serologiju zato da bismo
konstatirali je li, da li postoje prototijela na spike, nego u određenim situacijama kada nam je bitno znati da li je netko prebolio bolest ili nije, iako se naravno serologija može raditi i usmjereno samo prema prototijelima koja su stvorena na cjepivo. Ali sa, dakle, s praktičnog aspekta, kliničkog i vakcinološkog, nije potrebno određivati prototijela prije nego što se odlučuje da li se ide na booster dozu ili ne. Pogotovo je to nepotrebno. Dakle, nikad nije potrebno, ali pogotovo je to besmisleno u trenutačnoj situaciji u kojoj imamo visoko zarazni soj, čiji je faktor replikacije bitno veći od prethodnih sojeva i gdje je potrebno, dakle, imati zaštitnu imunost kako bismo u susretu s njime preživjeli infekciju. Da, jer nekima je to argument da su dovoljno zaštićeni, pa što će se sad cijepiti ponovno? Ja bih volio kad bi mi neko pokazao koji je to broj. Dobro, različite su testovi. Svejedno, ni za jedan test nemate definiranu, definitivno utvrđenu koncentraciju protutijela koja su sasvim sigurno zaštitna. Dakle, vi morate imati unutar tih protutijela dovoljno protutijela koja neutraliziraju virusnu česticu. To je ključna činjenica. Mislim, ako imamo vremena minutu za jednu reminiscenciju iz povijesti. Dakle, vi ste imali jedno fenomenalno cjepivo protiv mumpsa koje su proizvodili Švicarci. Tehnologija je drugačija, dakle, to je živo atenuirano cjepivo koje je, kad ste ga testirali metodom koja se zove ELISA, bilo u 96% cijepljenih je imalo zadovoljavajuću koncentraciju protutijela. Cijepljeni su tisuće djece u sjevernoj Španjolskoj i u Portugalu, a onda je 96. izbila jedna ogromna epidemija, što se pokazalo da većina tih protutijela nemaju neutralizirajući učinak. Prema tome, vi, dakle, vama u krajnjoj liniji serologija ne mora određivati protutijela koja su učinkovita. Neke stvari su u vakcinologiji arbitrarne, iskustvene. Dakle, mi znamo na osnovu epidemiološkog praćenja nakon uvođenja nekog cjepiva u populaciju da su dvije doze dovoljne za neko cjepivo, da su tri doze potrebne, recimo za hepatitis B, da bi vas zaštitilo. Očito su i za koronu potrebne tri ili više od tri, ali ovoga časa tri. To ćemo još da vidjeti. Kada govorimo o imunitetu, gospodine Velahovićek, ima li tu razlike, dakle, ovaj imunitet stečen cijepljenjem u odnosu na imunitet stečen preboljevanjem? A sad, opet, ovo što je kolega Tešović rekao, tu bitno istaknuti, bitno je kako se protutijela stvaraju. Da li ta protutijela stečena bilo cijepljenjem, bilo preboljenjem, su u konačnici ili u budućnosti u stanju ne samo prepoznati virus, nego ga i inaktivirati, odnosno maknuti ga iz našeg organizma, učiniti ga neučinkovitim. Postoje podaci u literaturi, može često kolega biti tu ažurniji od mene, da je preboljenje stvara možda širi spektar tih protutijela zbog toga što je zbog same prirode cjepiva, pogotovo ovih mRNA cjepiva, dakle nevektorskih cjepiva, ne prezentira se, odnosno ne pokazuje se, ne uči se naš imunitet samo na jednom proteinu, nego na cijelom virusu. Međutim, opet, u izboru preboljenje ili cijepljenje, mislim da nam je puno, puno bolje cijepiti se, a ne riskirati imunitet za preboljenje. Ne znamo ni kakve će posljedice biti. Jedna od tvrdnji protivnika cijepljenja, a ima ih kruže posvuda, upravo se odnose, dosta su fokusirani na mRNA cjepivo i izazivaju sumnje koje su više puta demantirane, ali bi voljela da to ponovno prođemo. Dakle, čine li DNA i RNA cjepiva ikakve promjene genetskog materijala? Ne, koliko je to do sada pokazano, a pokazano je na vrlo velikom broju ispitanika, odnosno praktički na tom živom biološkom eksperimentu, da se takve situacije ne događaju, da se one
dovoljno rijetke da ih možemo usporediti sa time da vas slučajno pogodi meteorit iz orbite ili da možda dobijete euro jackpot, što je isto tako vrlo rijetko. Dakle, u nekakvoj teoriji, u vrlo jednoj akademskoj raspravi na poleđini salvete, takve teorije se naravno mogu i o njima se može raspravljati, o njima se treba raspravljati. Međutim, iz svih do sada praktičnih podataka, to je doista nešto s čime se u ovom trenutku apsolutno ne trebamo brinuti. Gospodine Tešović, mijenjanje genoma i cijepiva povezanosti nema nikakve. Gledajte, moje specifično znanje je kliničko. Dakle, definitivno, mislim, pokraj mene sjedi čovjek koji to dubinski razumije, za razliku od mene, ali ja nemam razloga, dakle, ne vjerovati u ono što sam pročitao, pa prema tome, dakle, dokaza za to nema. Da se nastavim, gospodine Vlahoviće, zašto je učinak tako kratko trajan, kratko trajan u smislu evo da se moramo docipljivati da pada razina antitijela? To je opet stvar nekakve biologije, načina na koji virus ulazi u naš organizam, na koji on probija tu jednu imunološku obranu, mjesta ulaska od tog virusa, sve su to komponente i faktori koji utječu. Dakle, on stvara protein, antigen, različito kod različitih ljudi, jer očito tako je. Zapravo, naš imunološki odgovor je različit s obzirom na taj antigen koji je manje više konstantan. On dolazi od virusa, dakle, virus nam se prezentira, netko će ga prepoznati efikasnije, neko će ga prepoznati manje efikasno. Jednom kad virus i uđe u naš organizam, opet postoji čitava jedna kaskada i plejada proteina koji sudjeluju u imunološkom odgovoru, koji su nekad i odgovorni da naš taj imunološki odgovor postane prejak, pa se onda dešava ono što smo sad čuli da se zove citokinska oluja. Mi jednostavno počnemo preburno reagirati na tu jednu virusnu infekciju, što onda u konačnici dovodi i do težih simptoma. Dakle, to je jako je zapravo taj odgovor ovisan i o samoj biologiji svakog od nas pojedinaca. Da, vidjeli smo da je sve dosta individualno i sa kliničkom slikom i sa razinama imuniteta. Mi ćemo pričati i o tome ponovno iznova zašto se treba cijepiti, pa i u slučaju ovih zdravih, jakih i mladih. Međutim, evo, ono što je ovaj tjedan aktualno je cijepljenje djece. Dakle, cijepiva su stigla, starta od srijede, od 5 do 11 godina u Hrvatskoj. Ono što do sad znamo, djeca, dakle, razvijaju blagu kliničku sliku ili su bez simptoma. Evo, gospodine Tešović, to je vaše područje. Treba li cijepiti djecu i zašto? U prosjeku 40% inficirane djece nema simptoma. Djece i mlađih od 18 godina, iako i to ovisi o dominantnoj varijanti. Ne? Tako da, recimo, kada smo mi analizirali i uspoređivali prvi i drugi val, dakle, kumulativno je ispalo 40%, ali je u prvom valu bilo značajno manje asimptomatskih nego što je to bilo u drugome. To mislite drugom, na ovu djecu od 0 do 18 godina. Dakle, mi smo se bavili sa pedijatrijskom populacijom, kako mi to kažemo. Među onima koji razviju simptome imate opet dvije populacije koje imaju veću šansu, generalno veću šansu da imaju težu kliničku sliku i da završe na bolničkom liječenju. Dakle, to su oni koji su mlađi od godinu dana, što je recimo vidljivo i kod nekih drugih virusnih infekcija. I to su onda u populaciji starije djece, školska djeca s nekim komorbiditetom. To mogu biti kompleksni komorbiditeti, to može biti astma, to mogu biti autoimune bolesti i to može biti jedno stanje, ne mogu reći da je to bolest, ali to je pretilost, debljina. A takve djece u našoj populaciji ima više nego u većini razvijenih evropskih zemalja. Dakle, isto koliko odrasle, djece, rizični faktor. I takve djece ima sve više i više. Dakle, iz generacije u generaciju imamo ih sve više. E sad, to je što se tiče tog primarnog morbiditeta. A s druge strane imate nešto što je imunološka reakcija na prethodnu infekciju, to je multisistemni inflamatorni sindrom. Neko bi rekao da je to rijetka bolest, ok, u redu,
rijetka je. Dakle, u prva tri vala u Hrvatskoj smo ih vidjeli ukupno 85, u ovom četvrtom valu ih imamo još 10 dodatnih. Dakle, to je ukupno uzevši u Hrvatskoj 100-tinjak. To je isključivo. Dakle, multisistemni inflamatorni sindrom u odraslih je iznimno rijetko stanje. Dakle, ja u Hrvatskoj znam za jednog bolesnika i vjerojatno je postojao još jedan. Međutim, dakle, među populacijom djece to je značajno češće. E sad kad gledate tko je od naše djece, mi imamo dosta dobro obrađene podatke što se toga tiče, tko je od te djece imao neki komorbiditet, onda dođete do činjenice da 80%, 79 točno, posto naših bolesnika su prethodno zdrava djeca. E sada iz toga proizlazi racional za cijepljenje. Dakle, što se tiče prevencije primarnog morbiditeta, apsolutno prednost imaju djeca koja imaju neku kroničnu bolest i stanje. Međutim, kada gledate prevenciju nastanka ove imunološke komplikacije, koja je ozbiljna, dakle, tu nemate ni jednog bolesnika koji zbog toga neće završiti u bolnici. Samo postoji razlika da li ćete ga uspjeti opskrbiti na običnom bolesničkom odjelu ili će ići u jedinicu intenzivnog liječenja. 45% njih ima prolazno oslabljenu funkciju srca. Ajmo to tako jednostavno reći. Prema tome, među njima je 80% onih koji su prethodno bili potpuno zdravi. Dakle, a s obzirom da na cjepivo nemate opisan multisistemni inflamatorni sindrom u djece, postoje neki sumnjivi slučajevi kod odraslih, ali ne kod djece, onda znači da time direktno prevenirate pojavu multisistemnog inflamatornog sindroma. Kad govorimo o multisistemskom upalnom sindromu, on je u fokus javnosti, pogotovo u epidemiji, bio u Hrvatskoj, budući da smo imali smrtni slučaj početkom godine. Dakle, vi kažete, dakle, to je nešto što se može dogoditi kod, dakle, potpuno zdrave djece, a da to isprovocira virus, da to nema veze s nikakvim komorbiditetima i prijašnjim stanjima. Da, apsolutno. Prethodno potpuno zdrava djeca, kako mi to kažemo, s praznom anamnezom. Pitam, jer to će biti sad pitanje svih roditelja, neki su već odlučili da hoće ili neće, međutim, kada bi savjetovali, dakle, prije svega koja djeca bi se trebala svakako cijepiti, a savjetujete zapravo svima? Pa, dakle, sva se djeca smiju cijepiti i kod svih to ima nedvojbeni benefit. Pogotovo u ovoj populaciji između 5 i 12 godina, gdje čini se reaktogenost cjepiva, koja je inače niska, barem što se ozbiljnih nuspojava tiče, još niža. Dobro, neko bi možda mogao na to replicirati da je i manji broj ispitanika uključen u treću fazu prelicencijskih studija. To je točno. Međutim, generalno se ipak čini na tom broju, dakle, od nekih gotovo 1600 onih koji su dobili, uglavnom preko 1500 onih koji su dobili ovu pedijatrijsku formulaciju Comirnatya, dakle cjepiva Pfizerovoga, da je to cjepivo niskoreaktogeno, a zaštitno je, odnosno učinkovito je. Kako je to cjepivo kada govorimo o cjepivima koja su, dakle, verificirana za djecu od 5 do 11 godina? Dakle, to je isto cjepivo koje primaju odrasli, ali oslabljeno? To je sastavom identično, a količinom antigena 3 puta manje. Dakle, mi odrasli i stariji od 12 godina cijepimo se pojedinačnom dozom od 300 mikrograma messenger RNA, a ovo cijepivo sadrži 10. Gospodin Valakovićak, dakle, jedna od nepoznanica, ne znamo što nosimo kada govorimo o tom genetskom nasljeđu i općenito toj genetskoj podlozi, a vidimo da jako različito ljudi reagiraju. Dakle, različite su kliničke smrti, različite su kliničke slike, različite su, dakle, uopće i razine imuniteta koje se stječu. Međutim, evo, možda upravo ta nepoznanica trebala bi biti i neki savjet da se zaštitimo. Pa svakako, evo, ta naša još uvijek nepoznata biologija, pogotovo u ovom slučaju kao odgovor na samu bolest,
je doista igranje lutrije koje je sad sa cijepivima, sa raspoloživom, tom linijom obrane koja nam doista jako puno pruža, nikome od nas nije potrebno. Mi još uvijek kao znanstvena zajednica istražujemo i propitujemo određenu genetičku podlogu samih domaćina i kako ona može dovesti, odnosno postoji li nešto što bi nam možda malo jasnije i preciznije moglo reći tko će od nas razviti težu ili lakšu kliničku sliku, ko će možda prehodati virus da ga nije niti osjetio. U ovom trenutku to je još uvijek na razini znanstvenih istraživanja i doista smo bili svjedoci tome da unatoč onim nekim, ajmo reći, općim ili opće prepoznatim faktorima rizika kao što su pretilost, starija dob ili nekakav drugi komorbiditet, imamo jako puno slučajeva ljudi koji su bili sasvim zdravi, atletičari, sportaši, pa su dobrano zapravo nagrabusili, ajmo tako reći, sa ovom infekcijom. U drugom dijelu emisije više ćemo o projektu na kojem radite više od godinu dana i koji upravo propituje dakle, te genetske podloge i zašto nije svaki organizam zapravo dobar domaćin za SARS-CoV-2. Ali ćemo i o politici cijepljenja i politici u epidemiji. Ide kratka stanka, vraćamo se uskoro. Cijeni gledatelji, nastavljamo razgovor s gospodinom Goranom Tešovićem, infektologom i pedijatrom s klinike za infektivne bolesti dr. Fran Mihaljević, Kristijan Vlahovićek, molekularni biolog s PMF-a. Da se nastavimo na ovaj imunitet i zapravo možda tu jednu skupinu ima ih dosta, dakle zdravi, mladi, jaki, bezbrižni. Inače, kad govorimo o cijepljenju i necijepljenju, doista su različiti razlozi. Neki ljudi nisu uopće kritički ništa propitivali, dakle slušaju riječ struke, išli su se cijepiti u javnozdravstvenoj smo krizi, epidemiji. Neki su imali niz sumnji, neki imaju svoje bolesti pa imaju strahove da će se pogoršati, neki se plaše svega. Međutim, ovi koji su mladi, zdravi, nemaju nikakvih zdravstvenih tegoba, možda i žive sami pa nisu u kontaktu sa onima koji su imunokompromitirani pa nemaju i te strahove. Trebaju li se i oni cijepiti? Ja znam da ćete vi reći da trebaju. Međutim, ako govorimo o tome da netko nema straha da preboljevanjem stekne imunitet, zašto bi ga stekao cijepimo? Evo, gospodine Vlahovićek, što bi vi rekli? Pa opet, po meni je to malo prehrabro igranje lutrije. Ne? Imamo na jednoj strani, imamo sad već ne znam koliko stotina milijuna ili više procijepljenih ljudi kod kojih je razina nuspojava, pa čak i onih na koje se samo sumnja, koje nisu i potvrđene, u toliko malim brojevima da stvarno možemo zaključiti da to cijepivo, koje god, dakle o kojem god cijepivu pričamo, da doista ne predstavlja nekakvu veliku prijetnju za organizam. I s druge strane imamo tu jednu nepoznanicu da, evo, želimo li baš riskirati i što nas to čini sasvim sigurnima da neće evo baš nas pogoditi. To nitko od nas, doista nitko od nas ne može znati. Koronavirus je u fokusu valjda više nego i jedna ikada bolest, barem u ovom stoljeću, pa zato brojimo sve oporavljene i one na respiratoru i one s nuspojavama. Sad oko nuspojava, to je na 10.000 doza u Hrvatskoj, 14 sumnji na nuspojave. Gospodine Tešović, kad govorimo o drugim cijepivima i uopće lijekovima, je li to od udara, je li to otprilike, čini li se to vama puno ili malo? Broj nuspojava ovisi o načinu na koji se one prate.
Dakle, da li se one bilježe pasivno, a to znači mojim dobrovoljnim kao liječnika, profesionalca, dakle mojim dobrovoljnim prijavljivanjem ili je nadzor aktivan. Dakle, ovisno o primijenjenoj metodologiji, razlika može biti do 18 puta. Aha. Dobro, ove sve su prema tome, ovo su prijavljene. Naravno, mislim, ja sam imao nakon dvije od tri doza nuspojavu. A to je bila lokalna bolnost, nakon jedne doze je bila i lokalna bolnost i otok. Ali u percepciji većine nas koji radimo kliničku medicinu, to nije nuspojava koja zaslužuje prijavljivanje, iako je to naravno pogrešan pristup. Prema tome, uopće je pitanje, kada gledate nuspojave, onda definitivno, dakle to ne možete govoriti za neke rijetke ozbiljne nuspojave, zato je sasvim sigurno epidemiološko praćenje kada cjepivo uđe u upotrebu puno značajnije i pouzdanije, ali za ove uobičajene nuspojave, povišenje tjelesne temperature, lokalno crvenilo, otok, glavobolje ili tako dalje, tu su vam definitivno prelicencijske studije treće faze potpuno, potpuno relevantne u procjeni koliko takvih nuspojava doista ima i mislim to je nešto cjepivo koje je nešto reaktogenije od recimo sezonske gripe. Ali vi kad procjenjujete reaktogenost cjepiva, bez obzira na tehnologiju kojom je ono napravljeno, vi morate imati na umu i uvjetno rečeno kvalitetu antigena od kojeg se to radi. Mm-hmm. Pa pogledajte malo, virus je ipak smrtonosniji od sezonske gripe, pa i od pandemijske. Svakako jest. A ovo kad ste rekli, dakle, ove nuspojave koje nisu tako, koje nisu fatalne, otoci, temperatura i tako dalje, ima li to ikakve povezanosti s kvalitetnim djelovanjem cjepiva, odnosno s tim da se čini nešto loše u organizmu? To je teško reći. To je ona starinska, da ne velim babska percepcija, jel? Da cjepivo radi. Cjepivo se primilo, ne? Ali to ne mora značiti jer vi nemate samo antigene, nego imate i pomoćne tvari, pa reagirate i na njih. Reagirate i na način aplikacije. Da li je neko proštrcao iglu ili nije. I o tome ovisi šansa da dobijete ili ne dobijete lokalnu reakciju. Dakle, nije priča to baš tako. Priča je slojevita. Vrlo je slojevita, kompleksna. Gospodine Vlakovičak, zanimljiv projekt koji sam i u najavi ove emisije istaknula. Projekt se točno zove Variabilnost sojeva koronavirusa SARS-CoV-2 i genetička podloga domaćina kao biomarker za otkrivanje čimbenika rizika tijekom pandemije COVID-19. Dakle, cilj je ustanoviti povezanost genetičke podloge i domaćina koji ima razvoj težih oblika bolesti. Vi ste to radili s genomima iz Hrvatske. Na koliko uzoraka ste radili? Do kakvog zaključka ste došli? Još nije gotov projekt, ali vjerujem da imate neke nove informacije. Tako da, evo, odmah po početku pandemije i naša lokalna znanstvena zajednica, odnosno Hrvatska zaklada za znanost, reagirala i preusmjerila određena sredstva na znanstvena istraživanja koja su vezana uz samu pandemiju, uz različite aspekte pandemije od biološke do sociološke itd. Evo, mi smo uspješno dobili za ovaj naš projekt sredstva za nekih godinu i pol, u kojima nam je cilj, dakle, vidjeti kakva bi to genetička podloga svakog od nas, dakle, domaćina koji je inficiran, koji je razvio određenu bolest, kako bi ta genetička podloga mogla nama poslužiti kao nekakvo dijagnostičko sredstvo da vidimo hoće li netko zaraditi, evo tako reći, slabije ili jače simptome. Mi smo već svi znamo te slučajeve da se jedan zarazi pa ne zarazi doma djecu. Da, recimo imamo kućanstvo pa pola ih ima simptome, druga polovica nema ili čak uopće ne nisu zaraženi i tako dalje. Mi još uvijek ne znamo koje bi to točno genetičke odrednice bile. Mi smo sredstva dobili za jedan skromni uzorak od 200-tinjak pacijenata. Moramo tu reći da se radi o iznimno velikim količinama podataka. Dakle, čitava genetička informacija
svakog od tih 200 dakle, pojedinaca. Dakle, ovdje su završili na respiratoru, na kisiku. I nama je dakle, cilj ispitati ne samo one koji su završili sa teškim kliničkim slikama, nego i one koji su završili sa lakšim kliničkim slikama ili one koji su bez kliničkih simptoma, da možemo u razlikama te tri skupine eventualno vidjeti koji geni i kakva je genetička podloga možda dominantnija u svakoj od tih skupina. A je li sa sigurnošću stvar u genetičkoj podlozi? Mislim, nema što drugo biti. Ili? Naravno, hipoteza je da jest. To nije 100%. Imamo faktora rizika koje smo prepoznali i ovako, klinički, debljina, starost i tako dalje. Međutim, postoji još jedna, definitivno jedna tamna komponenta te cijele naše ljudske biologije, za koju mi smatramo da ima podlogu u našim genima. Znači, ovo kad kažem da je slojevita priča, u što bi sve išlo u te slojeve, dakle i naše zdravstveno stanje i naša dob i naša genetika i način na koji živimo, vjerojatno danas je popularno to dizanje imuniteta, pogotovo u pandemiji vidimo da se troši jako puno suplemenata. Je li to sve skupa ovisi kako ćemo proći s koronavirusom? To ovisi, dakle, to je podloga za kako ćete proći sa bilo kojim infekcijskim uzročnikom, a pogotovo kod virusa je to bitno. Ali postoje određeni dio populacije koji strada, a koji nema niti jedan čimbenik rizika ili nema izražen neki od onih koji je presudan kod većine populacije. Dakle, vi imate primjer utreniranih sportaša koji su umrli od, recimo, influence, od gripe. Vi imate unutar obitelji, što definitivno sugerira da je genetska podloga bitna. Vi unutar obitelji imate baku i unuku, od kojih je baka završila na izvantjelesnoj oksigenaciji, a unuka je umrla od teškog kliničkog oblika gripe. Prema tome, to definitivno sugerira da nisu samo rizični čimbenici koje smo uglavnom stekli, jer i pušenje i debljina je stečeno, nego da i nešto što je primarno, dakle, s čime dolazimo na svijet, odlučuje o tome kakav će ishod neke bolesti biti. Uostalom, to mi za neke druge bolesti već znamo. Dakle, mi znamo zašto će netko umreti od herpes virusnog encefalitisa, odnosno imati teški klinički oblik, a drugi neće. Pa je tako prilično logično da je tako i kod korone. Za kraj tema koja, mislim, nije to vaša tema, dakle, znanstvenika i kliničara, međutim, svakako bih htjela da se osvrnemo malo na politiku cijepljenja, na uopće politiku u epidemiji. Smatrate li da, dakle, političari, ljudi koji su izabrani od naroda koje slušamo za govornicom, bi trebali imati ulogu da pozivaju na cijepljenje? Neki su to svojim primjerom napravili, neki to ne žele raditi jer kažu da su oni političari, a ne znanstvenici, liječnici, da zašto bi oni pozivali na cijepljenje, gospodin Vlahovićak? Pa mislim da je tu doista struka prilično usaglašena oko samih benefita cijepljenja, pogotovo u usporedbi sa nekakvim rizikom od preboljenja i čak i namjernog izazivanja preboljenja. I doista ne vidim zašto politika ne bi trebala u ovom trenutku slušati struku, pratiti struku i iskoristiti taj svoj jedan autoritet stečen demokratskim procedurama da utječe na svijest populacije, da jednostavno prenese tu poruku struke koja, kažem još jednom, je prilično jednoglasna. Gospodin Tešović, kad pratite, a koliko pratite, dakle, politički život, ima onih koji daju neke poruke koje se mogu shvatiti dvosmjerno. Ima neke koji su izašli za pozornicom pa pozvali na cijepljenje. Nekima to nije uopće odabir. Neki smatraju, evo, da imaju pravo i na virus i na zarazu i na smrt ako treba.
Ako smijem prije odgovora na ovo pitanje, samo nešto reći što mislim da je vrlo važno. A ovaj virus nije virus ospica. Dakle, ospice kad prebolite, nikad ih više nećete dobiti. Dakle, tu bi čak mogao prihvatiti i shvatiti racional prirodnog preboljenja. Niti jedna cjepna imunost izazvana niti jednim cjepivom protiv virusa ospica neće biti tako visoka, tako kvalitetna i istovremeno dubinska kao prirodno. Međutim, to kod korone ne. To definitivno nije, kao ni kod influence. Vi ćete nakon što prođe 6 mjeseci ponovno se moći zaraziti u susretu sa novim sojem virusa korone, baš kao i ja koji sam dobio 2, odnosno 3 doze cjepiva. Dakle, to je prvo jedna stvar koju mislim da treba jasno reći, jer mi se čini da se u našem javnom prostoru manipulira s time da je prirodna imunost, što to značilo, bolja od one koja je stečena cjepivom. Dakle, to jednostavno nije tako i ni jedna od tih dviju imunosti nije savršena. Daleko je od savršenstva, da pače. E sad, ovo nema baš nikakve veze s time da li je netko političar, da li je netko estradni umjetnik, urednik na televiziji, to je stvar svjetonazora, to je stvar obrazovanja donekle, to je stvar odgoja i to je stvar društvene odgovornosti. Prema tome, to što smo profesor Vlahovićek i ja znanstvenici, što ste vi javna osoba, mi imamo svoj osobni stav i mi iznosimo svoj stav. Političar ima i dodatnu odgovornost. To je moje osobno mišljenje. A ta osobna odgovornost bi trebala ići u cilju općeg dobra. Jer baza tog općeg dobra, a to je hrvatsko društvo, ako je hrvatski političar, plaća hrvatskog političara. Kao što plaća hrvatskog liječnika i hrvatskog znanstvenika. Pa je on dužan imati stanovitu odgovornost koja se ogleda i u njegovom provakcinalnom stavu. To je moje mišljenje. Da, to je zanimljivo sad pratiti, jer evo, gospodin Vlahovićak, isto komentar. Prikupljaju se potpisi, dakle, imamo referendum kojima se želi ukinuti i stožer i COVID potvrde. Iznijeti su svi argumenti, tiču se ljudskih prava, pravnih okvira, legitimiteta odluka. Ne poziva se na cijepljenje, dakle, autori ovog referenduma ne kažu da su oni antivakseri, da su protiv cijepiva. Smatraju da se jednostavno ustavnim pravom krše određene odluke. Kako smatrate da će to sad djelovati na društvo? Mnogi će potpisati, vidit ćemo hoće li to biti dovoljno potpisa. Promatramo paralelno isto kako svijet se bori s pandemijom, nema sad tu puno, tu je cjepivo, tu su COVID mjere koje su doduše različite u svakoj zemlji. Moje pitanje je, može li ovakav jedan referendum nanijeti javnu zdravstvenu štetu? Pa da, ne znam, meni kao biologu zapravo to doista čudi, taj jedan stav da je moguće sa virusom i sa pandemijom pregovarati i da je moguće zabraniti ustavom ili ne znam, i da jednostavno ako mi sad ustavom donesemo odredbu da pandemije više nema, da pandemije više neće biti. To naravno nije tako. I ono što mi doista možemo iz ovog svega naučiti je da se pandemijom možemo boriti sa alatima koji su nam na raspolaganju, koji su nam čak i dugi niz godina bili na raspolaganju i kombinacijom ovih najnovijih alata koji na svu sreću imamo sad na raspolaganju kao ova najmodernija cjepiva i da je to jedino što može ovu pandemiju učinkovito i efikasno zaustaviti. Pregovori, pogađanja, ne znam kakvi sve oblici aktivizma, nažalost to neće učiniti.
I jednostavno, evo, moja poruka bi bila da doista da pozovem sve ljude da razmisle da se cijepe, jer to je njihov najbolji doprinos za zaustavljanje ove pandemije. Ima tu i puno psihologije, odnosno evo kako napraviti kvalitetnu kampanju, kako ljudima dati odgovore na sva pitanja koje ih muče. Neke zemlje idu različitim poticajima, Slovačka uvodi nagradu, dakle čak značajno 300-tinjak eura za one koji se bustaju, dok recimo evo Grčka je odlučila kažnjavati, ali prelit taj novac od kazni grčkom zdravstvenom sustavu. To je naravno, mislim, to je nešto što o čemu odlučuju političari, ali evo, gospodine Tešević, kako vi tu vidite nas? Jesmo li mi, ako gledamo našu procijepljenost, tvrdoglavi ili, dakle, bilo je puno truda, bilo je i kampanja, sad pitanje koliko su pogođene, ali nismo se zadovoljavajuće procijepili. Ali je bilo pomalo ili možda i bez ovog pomalo nespretnosti u najmanju ruku, ali dobro, za prolivenim mlijekom se ne može žaliti. Ne? Snažno je antivakcinalno raspoloženje u Hrvatskoj, to se sad vidi, snažnije nego ikada, i to je rezultiralo sa postotkom procijepljenosti kojega mi imamo. Dakle, to nije stvar niti mentaliteta, niti geografske pripreme, jer pogledajte, mislim, zemlje u kojima žive ljudi sličnog mentaliteta kao što su ljudi koji žive u Hrvatskoj imaju procijepljenost od preko 80%. Znači, stvar je politike u epidemiji. Pa, to je uvijek stvar politike. Dakle, i nacionalni imunizacijski program je stvar politike. Dakle, politika u Finskoj određuje da on nije obvezan, a politika je u Hrvatskoj odredila da on je obvezan. Koji je rezultat neobveznog Finskog u odnosu na obavezni hrvatski? To da je Finska bolja od Hrvatske. Ne puno, za par postotaka, ali je. Prema tome dolazimo do one kineske, da nije važno koje boje mačka, nego je važno da lovi miševe. Ali je, da bi se ostvarilo nešto, to je opće poznato iz vakcinologije, onda mora postojati povjerenje u instituciju koja je nešto propisala. A Finci vjeruju svojim znanstvenicima i Finci vjeruju svojim političarima. Nisu Finci jedini, to su i Danci i Australci. Dakle, imaju potpuno istu doktrinu, imaju potpuno iste rezultate. Da, zapravo... Ne znam da li to ima veze s time da se neki voze u limuzinama, a neki na biciklima. Možda, ne znam. Da, zapravo je, upravo kad govorimo o tom nepovjerenju prema institucijama, to je sad dosaglo razinu u pandemiji, prokazalo je mnogobrojne probleme. Za sam kraj, obvezno cijepljenje je nešto što su neke zemlje već najavile. Smatrate li da će do toga mora doći u Hrvatskoj? Teško pitanje. Definitivno nisam kompetentan za nekako smisleno odgovoriti na njega. Opet, ono što je kolega rekao, upravljanje rizicima je izuzetno kompleksan problem i ima toliko mnogo strana i aspekata i naravno potrebno je u njemu i odgovoriti i na tipove populacije i na različite otpore i odgovore na određene inicijative. Ne znam, Njemci ozbiljno razmišljaju o uvođenju obveznog cijepljenja. Austrijanci su ga najavili. Hoće li to profunkcionirati kod nas? Ne znam, ali ono što je definitivno činjenica da smo puno premalo procijepljeni bez obzira na bilo što. Evo, gospodine Tešović, još obvezno cijepljenje. Dakle, to što se dešava u vodećim zemljama Evropske unije apsolutno ništa ne znači za nas, jer ne postoji niti jedan akt, barem za sada, koji propisuje način kako se implementira provođenje cijepljenja u nekoj od članica. Tako da svaka će i dalje raditi po svome. Da li bi uvođenje obveznog cijepljenja u Hrvatskoj nešto promijenilo? Naravno da bi. Jer je obvezno cijepljenje povezano sa penalizacijom, koje ovog časa nema. A do čega bi to dovelo, to ne znam. Za koga bi ono bilo namijenjeno, to isto tako ne znam. Prema tome,
U biti, to sam rekao i prije par mjeseci, u ovome trenutku mi smo dosegli jedan plato i nekakav porast broja cijepljenih neće biti. Mi ćemo samo imati porast broja onih koji su dobili treću dozu. Dakle, koji su se već cijepili dva put, pa će se sada cijepiti tri puta. A problem nastaje u tome što do sada se obično one koji su preboljeli prebrojavalo cijepljenju. Ali kao što sam malo čas rekao, problem je u tome što ni jedna ni druga imunost nisu dugotrajne. E sad, ja mislim da u ovome trenutku u Hrvatskoj nema političkog konsenzusa, odnosno možda ne, nego bolje rečeno volje, snage, odlučnosti da bi se pokrenulo nešto prema obveznom cijepljenju i mislim da to nije izgledna opcija kod nas. Da, nije tema naravno da će to ovisiti i o tijeku pandemije, epidemije. Za sad evo vidimo da se ne zaoštravaju niti mjere u susret Božiću, ali zapravo ide ovaj broj novo zaraženih za sada pada, pa vidjet ćemo kako će to završiti. S obzirom da smo u pandemiji koja neće tako brzo završiti, vjerujem da ćemo se u našem programu ponovno vidjeti. Ja vam zahvaljujem večeras na ovom razgovoru. Hvala vam. Hvala vama na pozivu. Cijeni gledatelji, hvala što ste pratili Izvan okvira. Laku noć.